Pogledajte ovu glavicu luka u mojoj ruci. Možda zvuči suludo to što ću s njom napraviti, ali vjerujte mi da je rezultat genijalan. Demonstrirat ću vam uživo kako djeluje i nećete vjerovati. Jeste li znali da ovako cijela uopće nema svoje najmoćnije oružje? Ključni sumporni spojevi koji u luku daju onaj oštar karakter zapravo spavaju unutar njegovih stanica. Da bismo to pokrenuli, moramo ga pripremiti. Prvo skinite vanjsku ljusku. Kad smo već kod toga, ako volite ovakve neobične, a korisne metode, preplatite se na naš kanal i stisnite like. To vas ništa ne košta, a nama puno pomaže. Hvala vam. Sada kada je oguljen, prerežite ga na pola. Tek u tom trenutku pod oštricom noža oslobađaju se ti aktivni spojevi o kojima pričam. Sada s tom prerezanom polovicom u ruci idemo ravno do ulaza u kuću. Jednostavno, prebrišite vanjsku stranu svojih vrata i cijeli prag, a možete i rubove prozora. Nemojte jako pritiskati, nema potrebe. Ako su vaša vrata od bijele plastike kao što su moja, premazat ćete ih bez problema i kasnije lako očistiti. Ipak, ako imate tamnija drvena vrata, za svaki slučaj prvo protrljajte mali skriveni kutak da provjerite hoće li sok ostaviti vidljivi trag. Zašto ovo uopće radimo? Evo u čemu je tajna. Premazivanjem vrata lukom stvarate nevidljiv štit protiv mrava, buha, stjenica, pauka i ostalih nametnika. Snažna aroma sumpora potpuno zbunjuje njihove osjetilne organe i blokira im navigaciju, pa ne mogu ući unutra. Povrh toga ljepljivi sokovi stvaraju sloj koji kukci izbjegavaju. Tako prirodno rješavate problem bez kapi kemije. Pogledajte kako odbija mrave. Nevjerovatno. Ne samo da se neće približiti, nego bježe kao ludi od toga. Ovo je bolje od otrova. Ali to nije sve. Narežite luk na sitne komadiće i pomiješajte ih sa pola litra vruće vode. Ostavite da odstoji preko noći i zatim procijedite. Napunite raspršivač. Sada imamo odličan tekući repelent koji možete koristiti ispred vrata ili za biljke u vrtu. Ako vam se ne sviđa ideja da vam ulaz miriše na luk, imamo i plan B. Sličan efekt možete postići ako vrata i prag premažete običnim krutim sapunom. Ako vam se svidi ovaj trik, podijelite ga s prijateljima na društvenim mrežama, da i oni isprobaju. Pozdrav!